Danas smo upriličili ispred odbora za ratne veterane na inicijativu vanjske članice izložbu slika vukovarskih heroja, vukovarskog stradanja i vukovarske patnje. Slike koje zorno i jasno prikazuju, kao i svake godine, uoči dana sjećanja sve ono što se događalo u Vukovaru. No prije nego što krenemo dalje sa govorom o izložbi, sve bi vas zamolio da se sjetimo svih onih koji su nesebično dali život za domovinu, pa im odajemo minutom šutnje počast. Neka im je vječna slava i hvala. Ratne fotografije koje svake godine Odbor za ratne veterane sa drugom tematikom, a sa istoga mjesta, uoči dana sjećanja na žrtve Vukovara upriličava ispred Baščanske ploče, jasno svjedoči kako je ta žrtva bila nesebična i strašna, kako su zvjerstva bila ogromna i kako je i policija i vojska tada u začecima, i dragovoljci HOS-a, i svi oni koji su u pola civilne odjeće, a pola košulja policije ili vojske branili napadnuti grad. Te strahote se jasno vide, a evo gospođa Zorica je zajedno sa zagrebačkim dragovoljcima, sudionicima obrane Vukovara, inicirala ovu izložbu, pa ja ću se zahvaliti svima vama koji ste danas pristigli da upriličite ovu izložbu. Zahvalit ću se i njoj na trudu i radu koji je uložen, kao i djelatnicima Hrvatskog sabora i Odbora za ratne veterane, te molim nju da sa par riječi obrazloži još ova djela fotografa koji su vječno ovjekovječili stradanje, ali i junačku obranu Vukovara. Poštovani branitelji, osobito poštovani zagrebački dragovoljci branitelji Vukovara, poštovani gosti, saborski zastupnici, hvala vam na dolasku, na otvaranje izložbe Krvava povijest Vukovara 1991. godine. Izložba je tematski postavljena, dakle ovdje sa desne strane imamo sam početak obrane od srpsko-crnogorske JNA agresije na Vukovar. Dalje se nastavlja okupacijom grada Vukovara, odvođenjem civila u logore i na razna gubilišta i završava sa ove lijeve strane Ovčarom, nalazom, iskapanjima i zapravo odgovornima. Poslije ove izložbe je film Vukovarske stope zagrebačkih dragovoljaca, svjedočanstvo zagrebačkih dragovoljaca o onome što se događalo u Vukovaru, pa vas pozivam da nakon ove izložbe odemo svi pogledati film. Još jednom zahvaljujem, dakle mi se nalazimo ovdje na povijesnom mjestu, ovo je povijesna zgrada, kraj replike povijesne Baščanske ploče i nema zapravo boljeg mjesta gdje možemo odati počast danima koji su pred nama, a to su dani podsjećanja, sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje. Hvala vam lijepa. Zastupnici, poštovani branitelji, a posebno poštovani članovi obitelji poginulih i nestalih hrvatskih branitelja, naravno posebno onih iz Vukovara. Svi mi koji smo imali čast sudjelovati u tim teškim, ali velikim danima za Hrvatsku, sjećamo se naših kolega, naših prijatelja koji su, nažalost, dali svoje živote da bismo mi danas bili ovdje. Sjećamo se onih koji su ostali invalidi, dajući dijelove svoga tijela za našu slobodu i za našu današnjost.
I upravo zbog toga je simbolično ovo što se ova izložba priređuje upravo u ovom prostoru. Jer ona spaja dva temelja hrvatske državnosti. Jedno je ono što je iza nas, a to je Bašćanska ploča sa spomenom Hrvatske, a s druge strane su fotografije nastanka moderne Hrvatske, nastanka slobodne, neovisne, demokratske Hrvatske, žrtvi koje su podnijeli mnogi da bismo mi danas ovdje to mogli obilježavati. I zbog toga nema pravih riječi, nema dovoljno, ja bih rekao, epiteta za odati im počast i zahvaliti im se na svemu što su dali za našu domovinu i podsjetiti se da ne samo u ovim prigodnim danima studenoga, kad se mnogi od nas sjećaju sa puno emocija što se zbivalo, nego svakoga dana zapravo bismo se trebali sjećati koliko je skupo koštalo to što mi danas imamo. I upravo zato što je toliko skupo to koštalo, moramo to poštivati, svi moramo to poštivati i svi, bez obzira na naše stavove, ideološka uvjerenja, moramo poštivati žrtvu onih koji su nam omogućili da danas imamo svoju slobodu, da danas imamo svoju državu, da danas imamo demokraciju. Demokraciju, još jedan put ću naglasiti, koju moramo itekako čuvati, kao nježni cvijet, jer demokracija je nešto što se vrlo lako može ugroziti i vrlo lako ono što su, zašto su toliki dali svoje živote, može biti, pa u najmanju ruku, oštećeno, ako ne i nešto ozbiljnije. Prema tome, čuvajmo Hrvatsku, čuvajmo demokraciju. Drage obitelji naših poginulih, nestalih, ubijenih, umrlih hrvatskih branitelja i civilnih žrtava iz Domovinskog rata, dragi hrvatske braniteljice i branitelji, poglavito braniteljice i branitelji herojskog grada Vukovara, poštovani potpredsjedniče Hrvatskoga sabora, poštovani predsjedniče saborskog odbora, saborske zastupnice i zastupnici, svi vi okupljeni ovdje u prigodi otvorenja ove tematske izložbe koja nas uoči obilježavanja Dana sjećanja na žrtve Domovinskog rata, na žrtve Vukovara i Škabrnje, osvješćuju i podsjećaju na krvavu obranu i krvavu borbu u gradu heroja, gradu Vukovaru. Ove slike koje su ovdje izložene svjedoče istinu o obrani domovine uslijed velikosrpske agresije, istinu o hrabrosti, istinu o junaštvu hrvatskih branitelja i istinu o stradanju hrvatskoga naroda u Vukovaru. Ove fotografije su podsjetnik onima koji su zaboravili kakve strahote smo proživjeli u našoj novijoj povijesti, kakve strahote je naš narod prošao da bismo danas imali slobodnu i suverenu Republiku Hrvatsku. Ove fotografije su i poučak onima koji ne znaju, našim mladim generacijama, koliko je skupo
plaćena sloboda koju danas živimo. Ljudi koji su ovdje prisutni i svjedoci vremena i svi mi okupljeni sa iznimno snažnim emocijama promatramo svako od ovih lica. Poznavali smo gotovo sve ove ljude koji su živote položili na oltar domovine. I zato imamo obvezu danas kao društvo, kao narod, uvijek podsjećati na tu istinu, podsjećati na te hrabre ljude. Uvažavajući tu činjenicu i važnost ove žrtve koju smo podnijeli, upravo vođeni težnjom da trajno i kroz zakonski okvir bude obilježena i označena ova žrtva, donijeli smo zakon kojim smo regulirali da je taj 18. studeni dan u godini kad odajemo na poseban način poštovanje i zahvalu svim žrtvama Domovinskog rata, a posebno žrtvama Vukovara i Škabrnje. Ova žrtva u kolektivnoj je memoriji našeg naroda snažno zacrtana i vjerujem da će i buduće generacije prenositi ovu istinu. Posebno je važno i zahvaljujem se Zorici i udruzi dragovoljaca zagrebačkih branitelja grada Vukovara i svima koji inicirate postavljanje ove izložbe kontinuirano iz godine u godinu, da se ne zaboravi. Iako se ovih dana u gotovo svim naseljima, u svim gradovima, u školama, u raznim ustanovama postavljaju izložbe sa sličnim motivima, nikada nije dovoljno i uvijek možemo učiniti korak više upravo u svjetlu podsjećanja i osvješćivanja što smo kao narod prošli i koliko smo žrtvu podnijeli. I nemojmo se nikad umoriti, podsjećati i postavljati ove izložbe i ove motive. Na jedan bi vas detalj sve pozvao, da pogledamo lica ovih ljudi na fotografijama, da pokušamo zamisliti okolnostima u kojima su nastale ove fotografije, sa kakvim opasnostima i neizvjesnostima su bili suočeni ovi ljudi u trenucima kad ih je fotoaparat zabilježio. Ono što ćete kod svakog od njih vidjeti, to je optimizam. I pozivam vas da i danas, tolike godine nakon ovih strahota, i mi imamo taj optimizam, da imamo vjeru u sebe, da imamo vjeru u svoj narod, da smo kadri nositi se sa onim izazovima sa kojima se suočavamo danas. Danas, kada je diljem svijeta, su mnogi narodi u situaciji da proživljavaju slične sudbine. I zato mi razumijemo te narode, razumijemo prijateljski ukrajinski narod, razumijemo sve što se događa na Bliskom istoku, jer mi smo to proživjeli. Pozivam vas sve da ove dane koji su pred nama u fokus stavimo upravo žrtve na poseban način obitelji onih za čijom sudbinom još uvijek tragam. Svakodnevno, neumorno, tragamo za istinom i tragamo za sudbinom naših nestalih. Nastavit ćemo ustrajno sve dok ne pronađemo i posljednju nestalu osobu
iz Domovinskog rata. A neka u našim mislima, u našim molitvama, u našim srcima, u miru, u tišini, skromno, onako kako to žrtve zaslužuju, sa punim pijetetom, sve ove dane hodamo ulicama grada Vukovara, Škabrnje, Slunja, Saborskog, Rakovice i mnogih drugih naših mjesta koje su u ove dane proživjeli najteže tragedije u našoj novijoj povijesti. Još jednom zahvala Odboru za ratne veterane i predsjedniku odbora, članicama i članovima odbora, posebno članici, vanjskoj članici odbora, kolegici Zorici i svima vama koji ste upriličili ovu izložbu. Vjerujem da će sve naše zastupnice i zastupnici u Hrvatskom saboru u narednim satima doći, zastati, pogledati ove fotografije, osvježiti svoje sjećanje. Oni koji su koji pripadaju mlađim naraštajima, mlađim generacijama, nisu svjedočili tom vremenu, neka pokušaju ući u osjećaje koje su proživljavali ovi ljudi, a nažalost mnogi od njih samo nekoliko trenutaka nakon što su ove fotografije zabilježile njihove živote, su život položili na oltar domovine. Zahvalni smo im na svemu što su dali, a najvrijednije što su imali, su dali svoje živote. Nikad ih nemojmo zaboraviti. Činimo sve da njihovim obiteljima budemo dostupni, da poštujemo tu žrtvu sve dane u godini, da sve što činimo, poglavito ovdje u Hrvatskom saboru, kroz donošenje odgovarajućih zakonskih normi, da budu usmjerene kako bi te obitelji imale odgovarajuću ulogu u društvu i svi zajedno, zajedno s našim medijima stvarajmo ozračje u društvu da žrtve iz Domovinskog rata, da hrabri hrvatski branitelji budu cijenjeni, poštovani i vrednovani onako kako to zaslužuju. Hvala vam lijepa i ovim otvaram ovu izložbu. Hvala. Mene pitate. Ja ću vam kratko samo reći, nikakvo politikanstvo nema mjesta, pa ni ono od Ivana Penave. Jedinstvo hrvatskih branitelja ne može nikoga rušiti.